vrijeme je za priču evo pogledajte imam naočale čitalice jedne u glavi za svaki slučaj hop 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 a druge da mi uljepša ovo čitanje danas ćemo čitati priču koja baš dobro dolazi za kraj ove naše virtualne škole i druženja jer nosi vrlo snažnu poruku. Poruku što sve možemo, a što nikako i nikad nećemo izgubiti. Ova slikovnica zove se Ured za izgubljene stvari i napisao je dobri čovjek Zoran Maljković, a ilustracije je izradio gospodin Marko Jovanovac. I zahvaljujući njihovom pristanku, evo uživat ćemo čitajući slikovnicu koja je prikazana i na ekranu, a ja ću je čitati evo ovakvu, baš takvu kakva izgleda u svojoj fotelji za čitanje. Ovo je jedna od posljednjih tabletica uz koje se dobiva petica, pa posebno uživajte i pažljivo slušajte. Krećemo. Ured za izgubljene stvari. Subotu popodne provodim s bakom i djedom. Mi živimo u potkrovlju, a oni su ispod nas. Mama i tata subotom vole spavati duže, a djedi baka ustaju rano pa se ja ovako, onako u pidžami spustim k njima onda djed i ja idemo u knjižnicu. Baka i djed čitaju po tri knjige tjedno, a djed i ja ih subotom vraćamo i donosimo nove. No, tog jutra morali smo ići malo dalje u ured za izgubljene stvari. Djed je jučer išao obučaru po bakine čizmice koje su bile na popravku i kući se vratio bez njih. Zaboravio ih je u tramvaju. Ured za izgubljene stvari nalazi se na okretištu tramvaja i u njemu ima stvarno svačega. Ljudi svašta zaboravljaju po tramvajima. Vrećice s potrepštinama, stržnice, mobitele, kapute, kišobrane, a vidio sam i nogometne lopte, romobil, par slikovnica, pa čak i i jednu prepariranu pticu. Imali smo sreće. Pošteni je nalaznik vratio bakine čizmice i mi smo ih nosili kući. Usput smo sreli mamu. Vraćala se s tržnice po ključ od auta. Nigdje je na trž... Negdje je na tržnici izgubila svoj. Znam da bi tata inače zbog toga bio ljutit, ali nije ništa prigovorio mami, samo je tiho priznao da nigdje ne može pronaći ključ od podruma i da pretpostavlja da ga je izgubio na pecanju. Na večer je djed došao k nama i donio palačinke koje je poslala baka. Kad nakon par minuta stigne i ona nije nigdje mogla pronaći naočale. Negdje ih je izgubila. Ako mislite da sam ja bio jedini koji nije izgubio ništa, varate se. Ja sam još u četvrtak negdje izgubio bilježnicu iz Hrvatskog i nisam se to usudio nikom priznati. Mama je skuhala čaj, sladili smo se palačinkama i pričali o tome kako je to čudan dan kad je baš svatko od nas nešto izgubio. A onda je djed povikao, Matija gubec! I svi smo bili zbunjeni. On je krajičkom oka gledao kviz na televiziji i povikao točan odgovor. Djed u našoj kući najviše zna. Možda zato što je najstariji pa je imao najviše vremena za učenje. Onda je mama povikala, Nikola Tesla! za par minuta i tata je povikao šeš miš. Svi su znali točne odgovore. Znao sam da zna i baka, ali ona voli pustiti djedu da bude važniji. Pred kraj kviza i ona je tiho rekla Ana Karenjina. I bilo je točno. I bilo je još mnogo odgovore koje su znali. Možda su pitanja i bila više za odrasle nego za nas osnovno školce, pa ja baš i nisam znao odgovoriti, ali gotovo sva pitanja i odgovore sam zapamtio. Kad su na kraju pitali tko je napisao pjesmu Kako živi Antuntun, mama je rekla pogledavši sve nas, ja ne znam, znali tko? Svi su rekli, ja ne, ni ja, ni ja, a ja sam tada ispalio Grigor Vites. I odgovor je bio točan. Prije spavanja još smo malo pričali o izgubljenim stvarima. A onda mi je palo na pamet da za razliku od običnih stvari, one što pročitamo u knjigama, naučimo u školi i zapamtimo dok gledamo kviz, Postaje prtljaga koja uvijek ide s nama. Kud mi, tud i ona. I da ju nikada ne možemo izgubiti, samo još uvećati. Ni lopovi je ne mogu ukrasti. A za razliku od obične prtljage, ovu prtljagu što je veća, nije teže nositi. I još nešto, toj prtljazi ime je znanje. Evo, djeca, želim da vi nastavite puniti svoju prtljagu koju nikada ne možete izgubiti. I sve što naučite da nikada ne završi u uredu za izgubljene stvari. Sretno djeco, sretno i spretno.